Pomislio bi čovjek da ćemo u više od 100 godina borbe za ravnopravnost doći puno dalje u ostvarivanju tog cilja, a mi se i danas nalazimo u situaciji da i u Hrvatskom parlamentu moramo raspravljati o temama kao što su jaz u plaćama, borba protiv rodno uvjetovanog nasilja, femicid, razbijanje staklenog stropa itd. Ja sam danas žena koja ima pravo glasa, koja ima pravo biti vlasnica nekretnina, koja ima u konačnici biti pravo biti političarka, zahvaljujući borbi generacija žena prije mene. I toga smo sve mi ovdje svjesne i borbu nastavljamo za sve one generacije žena koje će doći iza nas. Nakon svega drugoga što su kolegice prije mene rekle, ja bih htjela svratiti pozornost malo na način na koji Ujedinjeni narodi obilježavaju ovaj dan. UN je ovogodišnji 8. mart odlučio obilježiti temom ravnopravnost danas za održivost sutra. Time šalju jasnu i nedvosmislenu poruku koje moramo svi biti svjesni, a to je to da bez ravnopravnog položaja žena u društvu i svega što se pod tim podrazumijeva, održiva budućnost za cijeli svijet je izvan dosega. Uz sve lokalne, nacionalne, međunarodne probleme s kojima se društvo danas suočava, ne treba zaboraviti i na onaj globalni, koji nam prijeti svima istovremeno i vrlo opasno, a to je problem negativnih klimatskih promjena. Sve više postoje očito da su žene one koje više osjećaju posljedice klimatskih promjena jer čine većinu svjetske populacije koja živi u siromaštvu i koja je ovisna o prirodnim resursima koji su također ugroženi tim negativnim klimatskim promjenama. Istovremeno, upravo su žene one koje vode put i više su zastupljene u borbi protiv tih istih negativnih klimatskih promjena. Uključene su brojne inicijative za održivi razvoj diljem svijeta, a njihovo liderstvo u takvim inicijativama rezultira stvarnim pomacima i pozitivnom promjenom. Važno je dakle i dalje osnaživati žene da budu ravnopravne sudionice u svim procesima koje su esencijalne za održivi razvoj našeg društva. Sretan nam 8. mart.